Pozdravljam sve moje pratioce i ostale prijatelje i čitam pjesmu Na kraju puta koju je napisao naš pjesnik dr. Midhat Tabaković. Krik moj nebom odjekuje, boli patnja, tuga, svijetom vlada. Bježati ja nikuda neću, ni dozvoliti neću da se snovi moji ruše. Dan koji je prošao vratiti se nikada neće, dan koji očekujemo možda doći neće. Budi spreman na sve što te čeka, neka svako ide putem svojim, smetati ne treba, tako je najbolje. Vrijeme je kao proljeće, začas sunce grane i još brže nestane. Na kraju puta, ipak, na isto mjesto svi ćemo stići. I na kraju ponovno jedan stih iz ove pjesme uz moju malu improvizaciju. Krik naš nebom odjekuje, bol i patnja, tuga, tuzlom vlada. Toliko za danas, srdačan pozdrav i čujemo se opet nekom drugom prilikom. Doviđenja.